Radna akcija pripremanja igrališta krenula je od samog jutra, a nastavit će se sve do 19. lipnja, kada će nagradu doći splitski Hajduk. Bivši igrač Hajduka, danas predstavnik Slavena, iznimno ponosan na sve koji pomažu u realizaciji, da sve prođe u najboljem redu. Znači, radovi bi već u biti traju, ima i skoro mjesec dana, ako ne i prije, sa nekim pripremama. Očekujemo još radova, znači imamo do 19. tamo puno posla nas za napraviti. Puno smo posla i napravili od tribina, od mreža, od, evo, da sad nešto ne zaboravimo, svlačionice skoro nove. Evo, iskreno, i prva momčad uopće ne trenira više na ovom stadionu, nego treniraju, znači, u Popovićima. Teren je pripremljen, skinuta je trava, čepiran je, dosađen, tako da mislim da će biti stvarno Hajduku maksimalno teren odličan, bolji je trenutno nego polju sad. Pa, evo. Iako je glavni događaj povodom proslave utakmica protiv Hajduka, Deranja je istaknuo kako to nije sve što se tiče ove jubilarne obljetnice. 17. znači navečer imamo svečanu sjednicu povodom 100. rođendana, bit će dodjela i nekih povelja, priznanja, znači pozivat ćemo u narednih par dana, znači sve bivše igrače, predsjednike, simpatizere, prijatelje kluba da dođu, a evo ja ih i ovim putem pozivam da dođu i da uveličaju tu našu proslavu. Osim navedenog, iz kluba ističu kako imaju u planu film i nastavak knjige o klubu povodom 100. rođendana. Imamo, znači, promociju filma, znači 100 godina Slavena iz Grude, i to će biti, evo, navodno čujem da ima čak i 11 sati materijala već, znači nije to lako napraviti, i imamo krajem godine promociju knjige 100 godina Slavena. Mislim da nas očekuje još 3-4 mjeseca, 5 svečanih mjeseci. Ja. Povodom 100 godina nogometnog kluba Slaven Gruda održat će se svečana sjednica 17. lipnja od 20:30 u sportskoj dvorani na Grudi, a potom dva dana kasnije i prijateljska nogometna utakmica u kojoj će Slaven ugostiti Hajduka iz Splita. A lopta s centra krenut će od 17:00.